Zašto si tako negativan prema hello koji holdaš? Zašto širiš fad, f, u, d, jao, iskaču iz pašteta ovi po Twitteru. Tako da sam, evo danas sam rekao u našem live streamu koji je trajao dva sata, ako ste Jumbo član onda ste bili dva sata nevjerojatno live stream večeras. Međutim, evo izrezao sam jedan dio čisto na temu hello -a. Čisto da kažem, da vidite što sam rekao ovaj, večeras, video se nastavlja odmah nakon 9 sekundi. on je hejter, on je fader, on ovo ono, ne, ja nisam, ja nisam zaslijepljeni vjerski fanatik. Ja vjerujem da će taj projekt razvaliti i da će meni zaraditi velike novce, velike novce, ali to moje vjerovanje mi nikad neće blokirati kočnice, da ja nikad ne kažem ono što mislim. I kad god mislim da nešto ne valja, ja ću to reći, pa makar nemam pojma što. I uvijek ću govoriti i kažu čovjek, onaj tren kad ga ušutkaju je mrtav čovjek. Prvi put kad te neko ušutka u životu, gotovo nisi zaslužio da živiš. Nisi zaslužio. I zato uvijek ću reći ono što mislim, ali to ne znači da nisam veliki believer. Ko će što drugo govoriti? To je njegova osobna stvar, neka govori što god želi. Zato jer ovaj, puno, je tu, puno je tu stvari koje su presudne. Onaj ko kaže da nisu, taj ili je glup, ili se pravi pametan ili laže. Ali vidjeli ste i sami, Kakva govna, kakve šitare preko noći eksplodiraju i ja vjerujem da će uh, jedan trenutak na tržištu se dogoditi kad će projekti koji imaju glavu i rep biti nagrađeni, odnosno da će ih tržište nagraditi. Vjerujem da je ovaj jedan od takvih. Eto ga, bilo je kratko, bilo je jasno. Pogledajte najnovije vijesti na našem portalu kriptoteme.io i pohvatajte malo za ostatke tu na kanalu i mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Veliki pozdrav!